U aspektu o novom zakonu koji omogućava oboljeloj djeci lakši put do dijagnostike i liječenja u inostranstvu. U fond će se prikupljati sredstva iz posebnog doprinosa za solidarnost u iznosu od 0,25% od neto plate zaposlenih u Republici Srpskoj. Poseban doprinos za solidarnost uplaćivaće lokalne zajednice. Šta zakon znači u praksi za roditelje i oboljelu djecu? Aspekt u ponedjeljak u 20:15. Urednik i voditelj Vanja Furtula.